Draga braćo i sestre i dragi naši prijatelji, dobrodošli svi evo i ove nedelje na nastavak našeg proučavanja poslanice Hebrejima. Evo već neko vreme imamo svake nedelje taj biblijski studij. I u našem proučavanju smo došli do 10. poglavlja. Ukoliko ste novi na ovom YouTube kanalu Istraživača Biblije u Hrvatskoj, vas pozivam da si slobodno pogledate prethodnih 9 dijelova, to je, bolje reći, prethodnih 9 poglavlja koje smo obradili. Redak po redak idemo, to je način na koji proučavamo, baš iscrpno. Pravi berejski studij, možemo slobodno reći. Na našem YouTube-u se lako može naći, imate tamo pod rubrikom popisi, piše vam, znači, proučavanje poslanice Hebrejima. Budite slobodni pogledati, kažem, i uz vaše Biblije, pod molitvom, dakle, pratiti ta proučavanja koja smo već imali. Inače, proučavanje 10. poglavlja ćemo podijeliti u dva dijela. Znači, ove nedelje imamo prvi dio i iduće ćemo nedelje imati drugi dio, jer je dosta dugačko i iscrpno poglavlje. A ne želimo žuriti, znači želimo ga zaista kvalitetno i dobro proučiti. Pa evo, otvorimo odmah naše Biblije na tome mjestu i naravno ostavimo i tu slobodno otvorenima. Znači, Hebrejima 10. poglavlje. Za uvod samo ovako par misli čisto da kažem da je ovo poglavlje nastavak rasprave iz 9. poglavlja i kao takvo onda prenosi tu misao, i ne samo što ju prenosi, nego ju još i proširuje. Naime, kako bi još potpunije pokazalo kako je dobrovoljno prinošenje Isusovog ljudskog života bila potpuna žrtva, koja ne samo da okajava grijeh, već time priprema put grešnika da se potpuno pomiri sa Bogom. Imajući evo to na umu, krenimo onda u naše proučavanje. Čitamo najprije prvi redak. Znači, Hebrejima 10, prvi redak. Kao što zakon posjeduje samo sjenu budućih dobara, a ne bitni lik stvari, tako ne može nikada usavršiti one koji pristupaju svake godine i prinose neprestano one iste žrtve. Ovdje se kao i u 8. poglavlju 5. retku iznosi misao o sjeni koju baca tvar. Znamo da svaka tvar baca svoju sjenu, jel? Predodžbeni Izrael nije mogao uočiti značenje ovih sjena. Dapače, nisu ih priznavali takvima, nego su ih smatrali stvarnošću. Niti bi bilo moguće, braćo i sestre, da ih mi vidimo kao sjene, da nije činjenice da ih sunčeva, simbolična sunčeva svjetlost evanđelja otkriva kao takve. Stojeći dakle u svjetlu evanđelja, u sjeni tih predodžbenih ceremonija, vidimo slike stvarnosti u kojima mi, kao duhovni Izraelci, sada imamo prednost uživati, braćo i sestre. Čitamo dalje retke od 2 do 4. Znači, Hebrejima 10, reci 2 do 4.
Zar se žrtva ne bi prestala prinositi kad službenici ne bi osjećali grijeha zato što su se jednom očistili? Međutim, po tim žrtvama svake godine podsjećaju na grijehe, jer krv junaca i jaraca ne može otkloniti grijeha. Pavlov argument je jednostavan, ali uvjerljiv. Da su te predodžbene žrtve bile učinkovite u otklanjanju grijeha, ne bi više bilo sjećanja na grijeh od strane grešnika. On bi uživao istinski i trajni mir, spokoj, počinak. Ali to nije bio slučaj. Otuda nužnost ponavljanja žrtvi neprestano iz godine u godinu, a čak ni to nije uspjelo učiniti savršenima one koji pristupaju. Onda koji je zaključak? Zaključak je ne da predodžbeni svećenici nisu uspjeli prinijeti te žrtve na pravilan način, ili da oni koji su tražili pomirenje nisu bili iskreni, već da ni pod kojim okolnostima krv junaca i jaraca ne može odnijeti grijeh. Bog nije namjeravao da krv junaca i jaraca ukloni grijehe. Te su žrtve bile samo sjene na koje se treba osvrnuti iz ovog evanđelskog doba. Uzorci koji su upućivali unaprijed ili nagovještavali Kristovu krv, pravi mediji pomirenja. U retku 5 čitamo dalje. Znači, Hebrejima 10, redak 5. Zato, ulazeći u svijet, govori: žrtvu i prinos nisi htio, ali si mi pripravio tijelo. Apostol Pavao u ovom retku, govoreći o Isusu, citira iz Septuaginte, iz psalma 40. 6. stih, znači iz Starog zavjeta. Logos u svoj slavi koju je imao kod oca u svom predljudskom postojanju nije mogao ponuditi žrtvu koja bi bila djelotvorna da ukloni ljudski grijeh. Bila je potrebna odgovarajuća cijena, pa je bilo potrebno da se logos utjelovi, da postane tijelom, prema Ivanu 1, redak 14. Znači, da ljudsko tijelo bude posebno pripravljeno, pripremljeno. I on je dao to njegovo tijelo za život svijeta. Nebeski Otac je, kako smo ovdje čitali što Isus kaže, citirajući taj psalam, pripravio tijelo. Kako ga je pripravio? Nebeski je Otac pripravio ovo tijelo tako što je odabrao majku čista srca i pune vjere, te prenio snažnu, savršenu iskru života iz duhovnog carstva u njezinu utrobu, kako bi obličjem postao čovjekom, piše u Filipljanima 2, redak 8. Idemo dalje na 6. redak. Znači, Hebrejima 10, redak 6. Paljenice i okajnice nisu ti bile ugodne. Braćo i sestre i prijatelji, to ne znači da Bog nije bio zadovoljan nastojanjima njegovog
predodžbenog naroda koji su mu iskreno prinosili svoje životinske žrtve u skladu sa propisanim odredbama zakona. Istina, često je nedostajalo prave iskrenosti u njihovim prinosima i na kraju su se te predodžbene ceremonije pretvorile u puki formalizam, a često i licemjerni formalizam. Jehova je bio jako nezadovoljan time, ali čak ni u najboljem slučaju nije mu bilo ugodno u smislu da je shvatio. Iako ljudi nisu, da te životinske žrtve ne mogu ukloniti grijehe. Stoga ne mogu otvoriti put za pripadnike proklete grijehom i umiruće rase da mu se vrate i uživaju u njegovom zajedništvu i blagoslovu. Nasuprot ovome, mislimo na prorokovu izjavu, konkretno proroka Izaije, prema Izaiji 53, redak 11, o Isusu, da će, kaže, vidjeti trud duše svoje i nasititi se. Idemo dalje na sedmi redak. Znači, Hebrejima 10, redak 7. Tada rekoh, evo, dolazim. U svitku knjige pisano je za mene da činim tvoju volju, o Bože. Pavao opet citira Psalam 40, 7. i 8. stih i primjenjuje proročanstvo na Isusa. Izražava osjećaje Isusovog srca dok se predstavljao u potpunom posvećenju da vrši volju svoga oca. Nijedan od pisaca evanđelja ne navodi da je Isus ikada citirao ovo proročanstvo, ali ono mu je sigurno moralo biti na umu kada se prikazao Bogu u vrijeme svog krštenja. Luka 3, redak 21. bilježi da se je Isus molio u vrijeme svog krštenja. I razumno je, braćo i sestre i prijatelji, zaključiti da je upravo tada ove riječi iz Psalma 40. 7. i 8. stih iz tog proročanstva učinio svojima, primijenio ih na sebe, rekavši svom ocu, evo dolazim, u svitku knjige pisano je za mene da činim tvoju volju, o Bože. Volja nebeskog oca za Isusa nije bila neodređena stvar, jer je sve bilo potanko zabilježeno u svitku knjige, to jest u Svetom pismu Starog Zavjeta. I Isus je pristao da ga vodi svaki detalj. Pavlovo upućivanje na ove uvjete Isusovog posvećenja, povezujući ih sa praslikama tabernakula, sugerira da su osim pisanih riječi uputa, tipovi i sjene tabernakula i njegovih službi također trebali biti izraz očeve volje za svog ljubljenog sina, da ga vodi na njegovu putu žrtvovanja, dok je bio vođen poput janjeta na klanje. Dalje čitamo 8. i 9. redak. Znači, Hebrejima 10, reci 8 i 9. Prije kazavši, žrtava, prinosnica i paljenica
i okajnica za grijehe nisi htio, niti su ti bile ugodne, koje se po zakonu prinose, tada reče, evo dolazim činiti tvoju volju, ukida prvo da uspostavi drugo. U ovim recima Pavao donekle objašnjava značenje proročanstva o Isusu koje je citirao malo prije, ponavljajući dio proročanstva radi naglašavanja, isticanja. U praslici je posvećenje tabernakula i svećenstva bilo to što je trebalo, znači, služiti prema odredbama saveza zakona. To je bio prvi aranžman kojim su grijesi naroda okajani, a grešnici pomireni s Bogom. Ali to je bio samo predodžbeni aranžman. To zapravo nije uklonilo grijeh. Ono je samo skrenulo pozornost na potrebu za pomirenjem grijeha i unaprijed ukazalo na stvarnu žrtvu koja bi to omogućila i na novi savez u skladu sa kojim bi grešnici otkupljeni Kristovom krvlju bili vraćeni u jedinstvo s Bogom. Isusovo posvećenje, braćo i sestre i prijatelji, kao što je prorečeno u proročanstvu, bilo je početak uspostave drugog. Međutim, kako bismo imali jasnu ovu cijelu sliku na umu, u našim umovima, bitno je uvidjeti da posvećenje predodžbenog svećenstva i posvećenje tabernakula nije predstavljalo potpunu izradu tog starog saveza zakona. Te su ceremonije bile samo sredstvo za postizanje cilja, a cilj je bio pomirenje nacije sa Bogom prema odredbama saveza zakona. Što se tiče Boga, tom predodžbenom savezu i svim žrtvama povezanima s njim, došao je kraj kada je Isus započeo svoju službu, jer su se tamo počeli uspostavljati aranžmani novog saveza. Prvo, kao glava velikog antitipskog svećenstva, Isus se posvetio Bogu i njegovoj službi. I ovo djelo posvećenja svećenstva nastavilo se kroz cijelo evanđeosko doba i još uvijek traje. Ovo nije dijelo novog saveza, već priprema za njega. Uspostavljanje drugog ili novog saveza odvija se u dvije faze, kao što je bilo i kod predodžbenog saveza. Prvo je bilo posvećenje svećenstva i opskrba krvlju. Ovo je dijelo evanđeoskog doba. Tu je i pomirenje naroda omogućeno krvlju i službama svećenstva. Ovo će biti dijelo milenijskog doba. Tako da dijelo novog saveza u biti neće biti dovršeno sve do kraja milenija idućeg doba.
doba kraljevstva. Njegovo uspostavljanje započelo je posvećenjem Isusa, koji se u Jordanu posvetio da bude glava velikog antitipskog svećenstva. U retku 10 dalje čitamo, znači Hebrejima 10, redak 10. Kaže, u ovoj smo volji posvećeni prinosom tijela Isusa Krista jedanput zauvijek. U ovoj smo volji. Kojoj volji? Ovo je ista Božja volja koja se spominje u proročanstvu. Evo dolazim vršiti volju tvoju Bože. U ovoj Božjoj volji za Isusa postojala je priprema da on ima crkvu koja će biti jedno s njim, posvećena duhom istine, kao što je on bio posvećen svojom poslušnošću riječi istine. Ali naše, braćo i sestre i prijatelji, naše potpuno posvećenje ne bi bilo moguće bez zasluga njegove krvi, osigurane kroz žrtvu savršenog ljudskog tijela kojemu je osiguran. Ali, ponovno naglasimo da je ovo posvećenje udova Kristovog tijela tek pripremni korak u uspostavljanju novoga saveza. Onog saveza pod čijim će uvjetima svijet imati priliku povjerovati i pomiriti se s Bogom. Isus se molio za udove svog tijela. Ovako, ako samo na trenutak otvorimo 17. poglavlje Ivana. Ivan, 17. poglavlje. Ovako, u 17. retku on kaže, posveti ih u istini, riječ je tvoja istina. Znači, moli se za članove svog tijela, jel? I onda je dodao u 19. retku, i za njih ja posvećujem sebe da i oni budu posvećeni u istini. Dalje kaže u recima 22 i 23. I slavu koju si mi dao ja dadoh njima da budu jedno, kao što smo i mi jedno, ja u njima i ti u meni, da budu savršeno jedno. I sad molim vas, zapazite šta kaže u nastavku. I da spozna svijet da si me ti poslao i da si ih ljubio kao što si mene ljubio. Obratite, molim vas, pažnju na veliki cilj posvećenja Krista i njegove crkve. Da svijet spozna da je Bog poslao Krista da bude otkupitelj i spasitelj. A svrha je ovoga da svijet ima priliku povjerovati. Jer prema Rimljanima 10.14, kako će vjerovati u onoga za koga nisu čuli? Prema pripremama novog saveza, tijekom milenija, svijetu će biti dana ova prilika za vjeru i pomirenje. Tada će Krist i njegova crkva vladati kao kraljevi i svećenici prema Otkrivenju 5, redak 10. Članovi crkve koji su postali prihvatljivi kroz Kristovu krv, prolivenu jednom zauvijek. To je krv novoga saveza, jer je to krv koja omogućuje posvećenje svećenstva tog saveza. A kroz službu tog svećenstva ista će krv biti temelj za pomirenje s Bogom svih koji prihvate poziv zapisan u Otkrivenju 22.17. Dođi, uzmi vodu života zabadava.
Čitamo dalje. Retke 11 do 14. Znači Hebrejima 10, reci 11 do 14. Svaki svećenik služi svaki dan i prinosi mnogo puta iste žrtve koje nikad ne mogu otkloniti grijeha. A on, prinijevši jednu žrtvu za grijehe, sjedi svagda s desne strane Bogu, čekajući dalje dok se ne polože njegovi neprijatelji za podnožje njegovim nogama. Doista, on je jednim prinosom usavršio zauvijek one koji bivaju posvećeni. Postoji prividno proturječje u ovim recima između predodžbenog položaja velikog svećenika da prinese žrtvu i većeg prvosvećenika Isusa koji sjedi s desna Bogu nakon što je jednom zauvijek prinio svoju savršenu žrtvu. U tipu je svećenik bio dužan nastaviti, kako smo ovdje čitali, svaki dan prinositi žrtve, a čak ni tada nije postignuto istinsko čišćenje od grijeha. Ali u antitipu, nakon žrtve koja je prinešena jednom zauvijek, očekivani su rezultati. A Isus, uzvišen s desna Bogu, čeka te rezultate. Činjenica da crkva sudjeluje sa Isusom u dijelu žrtvovanja tijekom evanđeoskog doba ne znači da njegova prolivena krv nije bila djelotvorna za okajanje grijeha i crkve i svijeta. Značajka djela pomirenja jednom zauvijek odnosi se samo na osiguravanje otkupnine. Znači, kad tu kaže jednom zauvijek, znači osiguravanje otkupnine. Udio crkve u dijelu pomirenja odnosi se samo na način na koji je zasluga otkupnine stavljena na raspolaganje za pomirenje svijeta. Dio tog aranžmana je da krv prije svega čini osnovu za posvećenje crkve, da bi ona mogla sudjelovati sa Isusom u posredničkom dijelu sljedećeg doba kao sluge novog saveza prema 2. Korinčanima 3, redak 6. Čitamo dalje retke 15 do 18. Znači Hebrejima 10, reci 15 do 18. A svjedoči nam i Duh Sveti, jer nakon što je rekao, ovo je savez koji ću sklopiti s njima poslije onih dana, Gospodin dodaje, dat ću svoje zakone u njihova srca i u njihovu ću ih pamet upisati. I njihovi grijeha i bezakonja neću se više spominjati. A gdje su grijesi oprošteni, tu nema više prinosa za grijeh. Ovo je prekrasna upotreba, braće i sestre, dokaznog teksta. Pavao je upravo rekao da je Isusova žrtva zauvijek usavršila one koji su posvećeni. Kako bi dokazao da bi to bilo, da bi to moglo biti moguće, on citira obećanje Novog saveza, obećanje u kojem Gospodin Bog, Jehova, izjavljuje u vezi s onima koji su se pomirili s njim
tijekom budućeg doba, da se njihovih grijeha i bezakonja više neće sjećati. U slučaju neučinkovite predodžbene žrtve koja nije mogla one koji njome pristupaju učiniti savršenima, došlo je do sjećanja na grijehe. Te su se morale prinositi nove žrtve, ali to nije slučaj sa Isusovom žrtvom. Sama činjenica da je Bog obećao u ime obnovljenog svijeta da se više neće sjećati njihovih grijeha, dokaz je čega? Dokaz je da je žrtva koja je omogućila njihovo pomirenje bila potpuno i zauvijek djelotvorna. E sad, budući da je tako u korist onih koji će biti vraćeni u stvarno savršenstvo u sljedećem dobu, to je također istina i za one koji su na temelju iste žrtve sada opravdani vjerom i stoga se smatraju savršenima u očima Božim. Dalje čitamo retke 19 do 22. Dakle, Hebrejima 10, reci 19 do 22. Imamo, dakle, braćo, osiguran ulazak u svetište krvlju Isusa, koji nam je otvorio put novi i živi zavjesom, to jest svojim tijelom. Imamo i velikoga svećenika nad Božjom kućom. Zato pristupajmo istinitim srcem u punini vjere, srca očišćenog od ljage na savjesti i tijela opranog čistom vodom. Kao što je često, braćo i sestre, slučaj, nalazimo da ovdje ponovno, počevši od 16. retka, Pavao iznosi nadu i crkve i svijeta. Nada svijeta je pomirenje s Bogom u skladu sa pripremama novog saveza. Ova je nada, nada obnove, osigurana Kristovom krvlju. Apostoliju, rekli smo, navodi kako bi dokazao da zasluga krvi jamči apsolutnu savršenost onima koji će je kasnije prihvatiti u skladu sa pripremama novog saveza. Ali sada, nakon što nas je uvjerio da krv doista pruža mogućnost ljudskog savršenstva, on nam govori da na temelju žrtve koju je krv učinila prihvatljivom, jednako prihvatljivom kao da smo savršena ljudska bića poput Isusa, imamo, kao što dakle ovdje kaže, hrabrost, imamo hrabrost za ulazak u svetinju nad svetinjama, to jest u samo nebo. Nijednom Izraelcu u izraelskom taboru nikada nije bila ponuđena prilika da uđe u predodžbenu svetinju nad svetinjama. Tu je prednost imao samo prvosvećenik i to samo zato što je sa sobom nosio krv prvo junca, a potom i jarca, prinesenu na dan pomirenja. Za nas bi bila smjelost slična drskosti da pokušamo ući u pravu svetinju nad svetinjama, da svetopismo ne čini toliko jasnim da smo pozvani u ovaj uzvišeni poziv. Pavlov argument doslovno stavlja posvećene sljedbenike učitelja u položaj antitipski kakav je nagovijestio
predodžbeni veliki svećenik. Ali on nam govori da imamo pravo težiti ovom visokom položaju. Zašto? Jer nam Kristova krv daje priznati položaj savršenstva pred Jehovom Bogom. Naša su srca, kaže on, poškropljena od zle savjesti, a tijela su nam oprana čistom vodom, to jest vodom riječi. Tu ćemo, braće i sestre, sada stati u našem proučavanju. To je otprilike evo polovica 10. poglavlja, pa ćemo onda iduće nedelje, nadamo se, dovršiti ovo poglavlje poslanice Hebrejima. Neka Gospodin doda svoj blagoslov na misli koje smo danas proučavali. Amen.